Gotovo tjedan dana Varaždinskim su se toplicama širili opojni mirisi hrane. Povod tome bilo je najveće događanje kuharske profesije, 9. po redu Dani hrvatskog kulinarstva koje je organizirao Hrvatski kuharski savez. Ovogodišnje natjecanje u hotelu Minerva obuhvatilo 4. državno prvenstvo slastičara, 7. Kamelija kup kao natjecanje učenika, te 9. državno prvenstvo kuhara u kojemu se kuhari natječu u kategorijama za najbolju hladnu platu, glavno jelo i menu. 8 je natjecateljskih kategorija, od one za jednostavni obrok do 14 kuna pa do kategorije u kojoj se odmjeravaju snage u vegetarijanskom, ribljem i mesnom obroku. Da kuhanje nije šala možemo vidjeti iz niza strogih kriterija koji se moraju zadovoljiti u pripremi jednoga jela. Natjecanje ima svoja pravila koje se održavaju po pravilima Svjetske kulinarske federacije ili skraćeno VAKS-a. Sve ono što nije prirodno, sve ono što nije jestivo je zabranjeno. Ocjenjivački listić prilikom ocjenjivanja ovoga što naše kolege pripremaju sadrži puno stavki, kao što su okus, sklad okusa, pravilan omjer boja, kreativnost, inovativnost, način priprave, urednost prostora, korištenje kuhinjskih pomagala itd. Tako da nismo bez veze tu oko stola, znači sve se, ali baš sve. Onog trenutka kada natjecatelj uđe u boks, on je pod našom paskom jer mu se svaki korak ocjenjuje. Osim raznih degustacija, od onih jela s natjecanja pa do svečane večere pod nazivom Zlatna nimfa moglo se pristupiti i raznim radionicama poput učenja kako kuhati u voku i to pod vodstvom nekih od najpoznatijih imena hrvatskog kulinarstva. S obzirom da možemo i vok prilagoditi tradicijskim jelima. Mislim, vok je samo jedna tava koja je već 3000 godina na tržištu, možemo reći, znači već se 3000 godina upotrebljava u gastronomiji i sam vok nije sinonim da moraju biti isključivo azijska jela. Znači, ako u to uzmemo u toj tavi koje možemo kuhati naša jela, zašto ne prilagoditi nekakvu tehnologiju nekih drugih stvari koje možemo prilagoditi našem podneblju. Znači, mi se ne moramo osloboditi naših okusa, našeg onog što svi imamo negdje zapisani okus, zato što radimo to u voku. A vok nam dozvoljava da možemo se igrati s njim jer je zasigurno oruđe u kuhinji koja ima vrlo velike mogućnosti. Znači, možete od juha, pohanja, prženja, svih mogućih tehnika. Iako se radi o državnom prvenstvu, ove smo godine dobili i goste iz susjedne Srbije, kojih se posjet našoj zemlji i ovom natjecanju vrlo dojmio. Prvi put sam ovdje i drago mi je što sam gost na ovoj manifestaciji i uopće što sam ovako ovekoveči moj prvi dolazak da bude u ovu svrhu. Fenomenalno sve. Mislite li se vratiti iduće godine? Ovdje? Da. Svakako, sad smo redovni gosti. Znači dojmovi su dobri? Odlični, odlični. Ljudi su fantastično nas prihvatili, druženja su lepo, stvarno fantastično. Jeste, dolazili su kolege iz Hrvatske i redovno nas posećuju. U Beogradu se održava na svake 2 godine Balkanski kup. Nadam se da će i sljedeće godine doći u što većem broju i da se družimo, to je najbitnije. Da dižemo profesiju na što više nivo. Zadnji su dani bili rezervirani za dodjelu nagrada onima koji su najuspješnije pristupili kulinarskom izazovu. Iza nas je 5 dana središnje manifestacije za kulinarsku struku, tijekom koje je održan Kamelija kup, državno prvenstvo slastičara, a državno prvenstvo kuhara privodi se kraju. Većina vas u publici sudjelovala je na kuharskom natjecanju, pa sami najbolje znate koliko ste vremena i truda uložili u pripreme, ali i rad na prvenstvu, kao da je za dobre plasmane potreban širok spektar znanja i tehnika. Ove godine na državnom prvenstvu kuhara sudjelovalo je 47 kuhara i kuharica, a natjecali su se u 11 kategorija pojedinačnih i ekipnih. Uzmuli se u obzir i podkategorije, dvostruko ih je više. Dobro večer svima, dobrodošli. Ja znam da smo vas malo mučili, neki su morali opet doći iz svojih hotela, restorana danas ovdje, ali mislim da je to slatko zadovoljstvo prije svega. Hvala vam još jedanput što ste sudjelovali na ovogodišnjim danima kulinarstva. Vrijeme je da podijelimo priznanja, diplome i medalje najzaslužnijima. Poslije da vam ne oduzimam više vremena, želim vam svima sretne blagdane, puno uspjeha u životu i puno zdravlja, da se puno ne radi do kraja godine i da se polako počnete pripremati za iduće dane kulinarstva, da svaki od vas definitivno sa sobom dovede barem još jednog natjecatelja i da budete što uspješniji.
Želio bih se zahvaliti i ocjenjivačkom sudu. Vidite da stvarno su i oni tu po cijeli dan, možda je vama bilo malo lakše odraditi 2-3 sata u neku kategoriju, ali ono definitivno jutro od 6 sati pa do na večer moraju biti, ja bih rekao, prisjedni, moraju biti spremni na svaku zamku koja im može donijeti jedan vaš rad, a da vas ispravno ocijene. Stoga bih želio da pozdravite još jedanput i sve natjecatelje i ekipu sudaca koja vas sudova. Krećemo s kategorijom M, restoranski meni, gdje su ekipe kuhara imale zadatak pripremiti meni od 4 slijeda sa zadanim namirnicama, odnosno temama. Trebali su pripremiti hladno predjelo, odnosno složenu salatu s mesom ili ribom, jajima i tijestom. Zatim krem juhu, glavno jelo od teličeg hrbta te desert od kruške. U restoranskom meniju brončanu medalju osvojila je ekipa hotela Minerva. Molim vas, dođite na pozornicu. I Jasna Budja. Srebrnu medalju osvaja ekipa hotela Turist. Marijan Ivanuša, Velimir Đuras i Ivanka Brkić. Bakustin, odnosno članovi ekipe Ivan Martić, Goran Radulović i Ratko Turković osvojili su također srebrnu medalju. Silvija Novosel, i Ivan Erović. Brončane medalje u J kategoriji osvojili su Predrag Kanjevski, zatim Dejan Buhar, Božidar Miodragović, Alen Faplja, Aleksandar Stevanović i Marko Jovanović. Goran Ribarević osvojio je srebrnu medalju. Srebrna medalja odlazi i Anti Ojdaniću. Sanja Jakupek također osvojila je srebrnu medalju. Posebno se iskazala Darija Rošković koja je u ovoj kategoriji osvojila zlatnu medalju.
Ovogodišnji državni prvak Zlatko Novak ujedno je najmlađi pobjednik otkako natjecanje postoji. A ostali su kući ponijeli ugodna iskustva i pune želuce.